2. srpnja gradska uprava objavila je natječaj za sufinanciranje energetske obnove postojećih obiteljskih kuća. Pozivamo sve građane koji imaju prebivalište, odnosno u području grada Pazina, koji su se prijavili na natječaj Fonda za zaštitu okoliša, da iskoriste mogućnosti i osiguraju dodatnih 10% za financiranje projekata kojim su se prijavili na Fond za zaštitu okoliša. Bitno je istaknuti da je sve informacije mogu dobiti na službenim stranicama, web stranicama grada Pazina i da će se zahtjevi rješavati po redoslijedu zaprimanja do iskorištenja sredstava koje su planirana za 2015. godinu, a govorimo o iznosu od 200.000 kuna. 40% tog iznosa financirat će Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Koje projekte će grad Pazin financirati iduće godine, odlučivat će i građani. Projekt Pazin proračun doživio je naime svoje drugo izdanje. Ove godine nastavljamo sa projektom Pazin proračun, gdje smo znači pokrenuli inicijativu i pozvali građane da u biti daju prijedloge za male komunalne akcije do 31. srpnja 2015. godine, nakon čega će se u gradskoj upravi svi zahtjevi razmotriti i kroz tribine na mjesnim odborima u znači, rujnu mjesecu zajedno sa građanima su odlučiti koji su to projekti sa područja mjesnog odbora koji će ući u proračun za 2016. godinu. Grad i komunalna tvrtka usluga odvodnja Pazin nastavljaju aktivnosti usmjerene ka selektivnom prikupljanju otpada. Ovaj tjedan započinjemo sa podjelom kanti za selekcioniranje prikupljanja otpada u domaćinstvima. To su trodijelne 35 litarske kante, žute, zelene i plave boje, svaka ima svoju svrhu. Želimo kroz taj projekt u biti osigurati selekcioniranje otpada na mjestu gdje otpad nastaje, a to je u kućanstvima. Trenutno krećemo sa područjem Drčevke, Lindarštine, Rijavca i Žudeke. I za to smo osigurali 500 kanti. Sredstva su osigurali grad Pazin i Fond za zaštitu okoliša. Uskoro u Pazin stiže još 400 setova kanti, kompostera i zelenih otoka. Radilo se ovih dana i na potoku. Naime, nakon što su uzorci vode uzeti 26. lipnja, sadržavali bakteriju enterokok, 3. srpnja grad Pazin i općina Cerovlje naručili su nove analize. Rezultati su ukazali na izvrsnu kakvoću vode. Načelnik općine Cerovlje, Emil Daus, demantirao je stoga navode koji su se ovih dana pojavili u javnosti, a koji ukazuju na nebrigu središnje Istre o zaštiti voda. Ono što kreće kroz doslovno nekoliko dana je sustav odvodnje u naselju Drguć. Ja očekujem u jednom skorom vremenu i sustav Cerije, Grimalda, Podmeja. Pagubice također imaju već dosta podmakloj fazi riješenu dokumentaciju, a što se samog sliva Pazinčice tiče, tu treba reći da su za kolektorsku mrežu u sva tri naselja da je izrađena dokumentacija i da se trenutno radi po saznanjima koje imam iz IVS-a, iz Istarskog vodozaštitnog sustava, dokumentacija za pročistače. Krulčić i Daus podsjetili su kako je dan uoči lipanjskog ispitivanja pala obilna kiša koja je zamutila potok, o čijem su održavanju, korištenju i čuvanju naglasili su odgovorne Hrvatske vode.